Igre poput Mario Kart-a jesu imale multiplayer mod, to jest sudjelovanje samo 2 igrača, ako se to multiplayerom može nazvati jer tu čekate da prvi igrač umre. Nintendo je uveo red među ljudima 1990. godine kada je napravio svoj NES Four-Score dodatak koji je omogućavao sudjelovanje ne 2, već 4 igrača istovremeno, gdje je čekanju na red i svađanju došao kraj. Ovo je jako dobra sprava ukoliko imate društvo koje je jako zaraženo 8-bita retro igrama. Na prednjoj strani ovog dodatka se nalaze 4 ulaza za džojstike, omogućavajući sudjelovanje 4 igrača. Sa lijeve strane je dugme koje je ograničeno na 2 ili 4 igrača. Pritiskom na samo dugme omogućujete tu funkciju. Desna strana omogućuje turbo modus za A ili B dugme. Kabel je dug 1,70 m, tako da se ne trebate brinuti oko daljine, jer su pogotovo kablovi džojstika još duži. Ulaz ovog dodatka je dvostruki NES-ov jack koji se treba priključiti na oba NES-ova priključka za džojstika na prednjoj strani konzole. Igre koje ja posjedujem na kojima je moguće 4 igrača igrati su Super Spike Volley Ball, kao što na prednjoj strani piše, Nintendo World Cup, ERC Pro AM. I evo jednog primjera koliko je zabavno igrati 8-bita igru u četvoro. See, that was saying it! And that's defense! Oh, that's a point! Motherfucking teamwork! Teamwork! Do it! Don't fuck up! Here you go. I gotta constantly yell at him. You gotta take a few steps back. Nice time. Yeah. Oh no. Oh, how does it always hit towards them? That was the game, because he went too far to the right. That was you somehow. Just because. Wow. Alright. Don't fuck this up! I'm not even gonna spike her anymore, man. I know that was the fast one. Dodaj se još jednu epizodu u kojoj smo pričali o NES-ovom dodatku za sudjelovanje 4 igrača zvan Four-Score. Ovo je jako dobra sprava ukoliko imate igre koje će to podržati, a malo prije sam napomenuo koje ja imam igrice koje svakako to mogu uraditi. Jako dobra stvar za ono vrijeme, danas nikakva novina, ali da se zna da je NES započeo sa tim sudjelovanjem. I mislim da je samo NES, nije nijedan drugi. Nadam se, pošto sam NES Nintendo freak. Nadam se da ste uživali uz još jednu epizodu i da to lajkate me na YouTube i na Facebook fanpage stranici. Prijetno.